dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas sam odlučila da pravim najjednostavniji kolač s višnjama. To je onaj kolač što su naše bake i mame pravile na čaše. Ja imam neke mjere, pa pogledajte u nastavku kako ja pravim ovaj brzi i jednostavni kolač. Sad dodajte 75 ml ulja. Također trebat će vam 100 ml jogurta. I ovdje imam 150 g brašna i pola praška za pecivo. Sve to sad zajedno umiješajte. Nemojte predugo miješati, samo da sve sjednači. Evo ga, smjesa je gotova. A nisam rekla da danas radim samo pola mjere, ali svakako vam preporučujem da napravite punu mjeru. Tako da ću ja i peći u manjem plehu. Sad ću staviti ovo sve u pleh. Sad ću preko ove smjese staviti višnje. Ovo su višnje iz staklenke i ja ću sad dodati kašiku, možda i dve kašike griza. Možda će jedna kašika biti dovoljna, pošto mi djeluju dosta sočne. Ja neću šećeriti, ove moje jesu malo kisele, ali ja volim kad su tako kiselkaste. Poredajte preko ove biskvitne smjese. Vrlo, vrlo jednostavno. Treba vam samo malo jogurta. A može i bez jogurta. Ako nemate jogurta, stavite mlijeka. I to je to. U svakom slučaju, prilično jeftino. Možda imate višnje od prošle godine da su smrznute. Da, dolaze u obzir i smrznute višnje. Evo kako. I to sve stavite peći na 180 stupnjeva Celzijusa 15 minuta. Kolač je pečen i ohlađen i sad ga mogu izvaditi i nasjeći da vidite kako izgleda i unutra. Uvijek je zgodno staviti ovako papir da vam je lakše izvaditi. Evo. Ništa jednostavnije za napraviti. Izrežite na kocke, šnjite, kako već volite, nije ni važno. Ja ću prije izrezati pa ću samo još malo posuti šećerom u prahu. I pospite. Nikakva glazura vam nije potrebna. Evo, ovako izgleda presjek. Prefin, prefin biskvit, razabran. Sočan, sve ono što treba posjedovati jedan kolač. Ja sam ovaj put stavila samo 200 g, možete i više. Meni su ove malo kisele, pa nisam htjela preterivati, međutim, možete koliko god volite. I evo, dragi moji, ovo je moj super brzi kolač s višnjama. Ako ste se poželjeli kolača bez puno kreme i bez puno potrošenog vremena u kuhinji, onda svakako vam preporučujem ovaj kolač koji me itekako podsjeća na djetinjstvo, a nadam se i vas. Kolač super ide uz malo kafice ili čaja i uživancija sa vašim najdražima. Hvala vam što ste i danas bili sa mnom i pogledali ovaj video. Uskoro se vidimo s novim prijedlogom. Sve vas puno, puno pozdravljam.